Jožica je u mirovinu otišla s 57 i već 35 godina vježba jogu. Pa vi sad računajte. Pronašli smo je u prirodnom ambijentu dvorane za vježbanje, gdje uz Ljiljanu i Miljenka s instruktorom Alenom Minićem redovito vježba. Potragu za najboljim oblikom rekreacije Jožica je htjela upotpuniti proučavanjem njegove povijesti, svrhovitosti, duhovnosti, smisla, sve kako bi vježbala na najbolji mogući način. Odlučila se za jogu. Na početku kaže dobijete alate koji su vam korisni, počnete vježbati i vidite dobrobiti aktivnog života. Jednostavno dobijete potrebnu ravnotežu tijela i duha i počnete ozdravljivati. Vježbanje ne preskače. Ne preskačem. Imam disciplinu u prehrani, disciplinu u vježbanju, disciplinu u disanju, pranajama, joga, meditacije i te stvari. I nikad ne preskačem. Njezina suvježbačica Ljiljana Obradović, administratorica, je u mirovini. Uvijek je vježbala, ali s jogom je počeo njezin rad na duhu i tijelu u sretnom spoju koji joj izrazito pomaže. Prema Ljiljaninim riječima razvijala je sustavno sve svoje fizičke i psihičke sposobnosti. Uvijek sam mislila da treba imati učitelja, a našla sam ga u ovom sustavu i kroz čitav taj period zapravo sam se rasla i razvijala. Shvatila da nije tjelesni aspekt samo taj koji je bitan, nego zapravo kroz duhovnost, kroz meditaciju, kada se svijest širi, tada zapravo možemo vidjeti jedne dublje aspekte čitave naše stvarnosti u kojoj mi jesmo. Treći suvježbač Miljenko Dundur, strojarski je tehničar i obrtnik. Godinama je radio stresan posao i otkad vježba osjeća se mnogo bolje. Jogom se počeo baviti na preporuku prijatelja. Ako vježbam, prakticiram vježbu normalno, mislim ne intenzivno, nego lagano prilagodim svom tijelu i tako se tijela prilagodi. Ne? Ako malo jače dam neku ambiciju, onda mi tijelo vrati sa reakcijom. Ne? Tako da uvijek napravim neki otklon i prilagodim sebe i dan i situaciju vježbi. Sve se više ljudi bave ovime, kaže nam instruktor joge u svakodnevnom životu Alen Minić. Kronološka dob nije važna ni u miješanim grupama. Sat i program prilagode se onima koji najmanje mogu ili onima s tjelesnim ograničenjima. I baš u takvim grupama dogodi se ta čudesna sinergija. Neko malo čudo, kaže Alen, i svi sve mogu. Gledajući Jožicu, jasno nam je da je mit o opasnostima vježbanja nakon 50. zauvijek srušen. Upravo suprotno, ovi ljudi koje danas gledamo kako vježbaju u našoj grupi su apsolutno pravi dokaz da je joga nešto što se u stvari poželjkuje vježbati što si stariji to više, zato što se sprečava atrofiranje mišića, produžuje se životni vijek u konačnici i možemo biti vitalni i u dubokoj starosti. Tako da ljudi koji su ovdje vježbali, vježbači imaju prvenstveno disciplinu i to je prva točka i prva paradigma, dakle joga počinje sa disciplinom, a eto oni je imaju zato što tako mora biti da biste napredovali u bilo čemu u konačnici morate imati disciplinu. Ljiljana Obradović potpuno se slaže s tim mišljenjem jer i sama se uvjerila u dobrobiti ovakvog vježbanja nakon 60. Osjećam kako mi je kralježnica još uvijek vitka, kako zapravo tijelo pamti sve te stvari i samo mi još više pokazuje da treba vježbati, a kroz ovaj sustav koji je kompletan zapravo čovjek dobiva sve što mu treba u životu. Ipak važno je dati tijelu vremena za prilagodbu, objašnjava nam Miljenko Dundur. Treba polako napredovati na dnevnoj bazi i uskladiti težinu vježbi s trenutačnim stanjem. Sa vježbom ne smijete forsirati, morate biti opušteni. Znači uvijek prije vježbanja napravim meditaciju, opuštanja i onda nakon svake vježbe u principu morate se opustiti da se osvijestite svoje tijelo, da se mišići opuste. I onda tu dođe kroz disanje, kroz opuštanje dođe i fleksibilnost tijela. Jožica Roganec, čije ste godine do sada sigurno izračunali, ima pravo kad kaže, među ostalim, da nismo samo tijelo. Naš um, naše misli, naš dah dio su nas, ali i života. I zato vježbanjem njegujemo mnogo više od fizičkog statusa tijela. Uživam. Nemam želja i nemam briga.
Ja sam u toj fazi. Sama sam. Imam veliku porodicu, prekrasnu porodicu, ali sama u svom stanu, ali su svi oko mene. Moja kćer, moji unuci, moji praunuci, svi su u stanovima, ali su svi u istom naselju, čak što više. Vježbamo zato što želimo, kaže nam Alen Menić, zato što želimo ostati vitalni, društveni, svjesni života oko sebe, njegove ljepote i mogućnosti. Nije riječ samo o pokretu, nego i o mirnom toku misli koji podržava ovaj pokret. I zato ćete uz ove sjajne vježbače i vi vježbati cijeli idući tjedan u rubrici Minuta za vas. Ako niste izračunali koliko Jožica ima godina, dobro ste učinili. Neka vas motivira svojim izgledom, svojom željom da aktivno sudjeluje u životu i otkriva nove i zanimljive stvari i ljude.